Glava 32. Riječ koja dođe Jeremiji od gospoda 10. godine Sedecije cara Judina, koje je 18. godina Nabuhodonozorova. A tada vojska cara Babilonskoga bijaše opkolila Jeruzalem i prorok Jeremija bijaše zatvoren u trijemu od tamnice koja bijaše u dvoru cara Judina. Jer ga zatvori Sedecija car Judin govoreći, zašto prorokuješ govoreći ovako veli gospod? Evo ja ću predati taj grad u ruke caru Babilonskom i uzeće ga. I Sedecija car Judin neće uteći iz ruku Haldejskih, nego će za cijelo biti predan u ruke caru Babilonskom i usta će ovoga govoriti s ustima onoga i oči će se ovoga vidjeti s očima onoga. I odvešće Sedeciju u Babilon, te će ostati ondje dokle ga ne pohodim, govori gospod. Ako se bijete s Haldejcima, nećete biti srećni. Reče dakle Jeremija, dođe mi riječ gospodnja govoreći, evo Hanameel, sin Seluma strica tvojega, ide k tebi da ti kaže, kupi njivu moju što je u Anatotu, jer ti imaš po srodstvu pravo da je kupiš. I dođe k meni Hanameel, sin strica mojega, po riječi gospodnjoj, u trijem od tamnice i reče mi, hajde kupi moju njivu što je u Anatotu, u zemlji Benjaminovoj, jer tebi pripada po nasljedstvu i ti imaš pravo otkupiti je, kupi. I razumijeh da je riječ gospodnja. I kupih od Hanameela, sina strica svojega, tu njivu koja je u Anatotu i izmjerih mu novce, 17 sikala srebra. I napisah knjigu i zapečatih i uzeh svjedoke, izmjeriv novce na mjeru. I uzeh knjigu o kupovini, zapečačenu po zakonu i uredbama i otvorenu, i dadoh knjigu o kupovini Baruhu, sinu Nerija, sina Mazijina, pred Hanameelom, bratučedom svojim i pred svjedocima, koji se potpisaše na knjizi o kupovini, i pred svim judejcima koji sjeđahu u trijemu od tamnice. I zapovjedih Baruhu pred njima govoreći, ovako veli gospod nad vojskama, Bog Izraelov, uzmi ovu knjigu, knjigu o kupovini, zapečačenu i ovu knjigu otvorenu i metni ih u zemljan sud da ostanu dugo vremena. Jer ovako veli gospod nad vojskama, Bog Izraelov, još će se kupovati kuće i njive i vinogradi u ovoj zemlji. I davši knjigu o kupovini Baruhu sinu Nerijevu, pomolih se gospodu govoreći, ah, gospode, gospode, eto ti si stvorio nebo i zemlju silom svojom velikom i mišicom svojom podignutom, ništa nije tebi teško. Činiš milost na tisućama i vraćaš za bezakonje otačko u njedra sinovima njihovim preko njih. Bože veliki silni, kojemu je ime gospod nad vojskama, veliki u namjerama i silni u djelima, jer su oči tvoje otvorene na sve putove ljudske da daš svakome prema putovima njegovim i prema plodu djela njegovih. Koji si činio znake i čudesa do danas u zemlji Egipatskoj i u Izraelu i među svim ljudima i stekao si sebi ime koje je danas. Jer si izveo narod svoj Izraela i zemlje Egipatske znacima i čudesima i rukom krijepkom i mišicom podignutom i strahotom velikom. I dao si im ovu zemlju, za koju se zakle ocima njihovim da ćeš im je dati, zemlju gdje teče mlijeko i med. Ali ušavši u nju i naslijedivši je, ne poslušaše glasa tvojega i po tvom zakonu ne hodiše, i što si im god zapovjedio da čine, ne činiše. Zato si učinio te i snađe sve ovo zlo. Evo, opkopi dođoše do grada da ga uzmu. I od mača, i od gladi, i pomora, grad će se dati u ruke Haldejcima koji ga biju. I što si god rekao, zbiva se, eto vidiš. A ti mi veliš, gospode, gospode, kupi tu njivu za novce i uzmi svjedoke, a grad se predaje u ruke Haldejcima. Tada dođe riječ gospodnja Jeremiji govoreći, gle, ja sam gospod Bog svakoga tijela, e da li je meni što teško? Zato ovako veli gospod. Evo ja dajem taj grad u ruke Haldejcima i u ruke Nabuhodonozoru caru Babilonskom da ga uzme. I Haldejci koji biju taj grad, ući će unj i upalit će ognjem taj grad i spalit će ga i kuće gdje na krovovima kadiše Balu i ljevaše naljeve bogovima drugim da bi me razgnjevili. Jer sinovi Izraelovi i sinovi Judini činiše od djetinjstva svojega samo što je zlo predamnom. I sinovi Izraelovi samo me gnjeviše djelima ruku svojih, govori gospod. Jer taj grad bješe mi na gnjev i na srdnju otkad ga sazidaše do danas, da bi ga odbacio ispred sebe. Za sve zlo sinova Izraelovih i sinova Judinih što činiše gnjeveći me, oni, carevi njihovi, knezovi njihovi, svećenici njihovi i proroci njihovi, Judejci i Jeruzalemljani.
i okrenuše mi leđa, a ne lice. I kad ih učah zarana jednako, ne poslušaše da bi primili nauku, nego metnuše svoje gadove u dom koji se zove mojim imenom i oskvrniše ga. I sagradiše visine Balu što se u dolini sina Enomova od vode sinova svoje i kćeri svoje Moloha, što im ja ne zapovjedih, niti mi dođe na um da bi činili taj gad. I tako Judu navodili na grijeh. Ali zato opet ovako veli Gospod Bog Izraelov za taj grad za koji velite da će se dati u ruke caru Babilonskom od mača i gladi i pomora. Evo ja ću ih sabrati iz svih zemalja u koje ih razagnah u gnjevu svom i u jarosti svojoj i velikoj ljutini i dovešću ih opet na ovo mjesto i učiniti da nastavaju bez straha. I bit će mi narod i ja ću im biti Bog. I daću im jedno srce i jedan put da bi me se bojali vazda na dobro svoje i sinova svojih nakon njih. I učinit ću s njima zavjet vječan da se neću odvratiti od njih čineći im dobro i daću im strah svoj u srce da ne odstupe od mene. I radovaću im se čineći im dobro i zasadit ću ih u ovoj zemlji tvrdo svim srcem svojim i svom dušom svojom. Jer ovako veli Gospod. Kao što sam doveo na taj narod sve ovo zlo veliko, tako ću dovesti na njih sve dobro koje im obričem. Tada će se kupovati njive u ovoj zemlji za koju vi kažete da je pusta i da nema u njoj ni živinčeta i da je dana u ruke Haldejcima. Kupovat će njive za novce i pisat će knjige i pečatiti i uzimati svjedoke u zemlji Benjaminovoj i po okolini Jeruzalemskoj i po gradovima Judinim i u gradovima po gorama i u gradovima po ravnici i u gradovima južnim, jer ću povratiti roblje njihovo, govori Gospod.